želimo izgledati ljepše, zadovoljstvo vlastitim izgledom pridonosi da se i iznutra osjećamo još bolje. Uz današnje napredne medicinske i kirurške tehnike možete uživati u promjenama i podariti svome tijelu baš onakav izgled kakav želite. Bojazan sa kojim se pacijenti najčešće susreću kod određenog operativnog zahvata, osim pristanka na anesteziju, postoperativnog oporavka i većeg novčanog izdatka, bila je i ta što nisu imali jasnu pretpostavku kako će izgledati, što je najviše utjecalo na prolongiranje odluke za operativni zahvat. U svjetskoj praksi isto tako postoje pokazatelji da je to najčešći razlog da od prve konzultacije do operativnog zahvata protekne i do godinu dana. Prije se radi, dakle, napravi se razgovor konzultacijski na kojem se objasni sve od toga koji implantati se koriste za augmentaciju, dakle koje različite vrste implantata postoje, teorijski se objasni u principu sve što se tiče samog povećanja grudi. Dakle, koji je princip, kako je operacija ide, koje su moguće komplikacije. Onda se prelazi na mjerenje, dakle, gdje se sa različitim priručnim implantatima i posebnim grudnjacima mjeri kako bi izgledale grudi nakon povećanja, odnosno koja bi veličina bila najbolja za pacijenticu. Problem glavni je, dakle, što sa tim grudnjacima može se vidjeti koliki će biti volumen grudi, ali kako će grudi izgledati onako vizualno, dakle, da će tako izgledati, dakle, nije se moglo predočiti. Poliklinika Bagatin od sada je uz pomoć Vectre podigla nivo očekivane usluge u segmentu estetske kirurgije i time ostvarila svoj najvažniji cilj – zadovoljstvo klijenata. Radi se o novom načinu konzultacija Vectrom 3D. Konzultacije sa Vectrom izgledaju tako da se u 3D, da se napravi 3D model vlastitog tijela, dakle osobe koja ide na povećanje grudi. I na tom vlastitom 3D modelu se pokaže kako će ta osoba izgledati sa određenim povećanjem. Konzultacije sa Vectrom 3D daju novu dimenziju samom pregledu. S trodimenzionalnim pogledom na vaše tijelo možete imati i predodžbu kako biste izgledali s ravnim trbuhom, kao i uvidjeti hoće li zahvat kao što je liposukcija dati one rezultate koje vi želite. Na Vectri 3D prvo se napravi digitalno snimanje tijela pacijenta s prednje strane i na ekranu mu se pokaže njegova trodimenzionalna slika, a zatim slijedi zajednička analiza pacijenata i liječnika kako bi se simulirao novi, budući izgled. Tako pacijent može odmah vidjeti svoje grudi već uvećane za određenu veličinu, a isto tako može usporediti koja je razlika s obzirom na postojeću. Pomaže na taj način što pokaže, dakle, pacijentu, dakle, da mu realnu sliku kako će izgledati nakon operacije. Dakle, on može vidjeti na vlastitom modelu, dakle, ne na nečem tuđem tijelu kako izgleda, dakle, neko drugi nakon operacije, nego na vlastitom modelu kako će ona izgledati nakon zahvata. Vidi se koliko su i očekivanja pacijenta realne. Dakle, da li se ono može postići što pacijent želi. Jer ako on želi, dakle, napraviti neku korekciju ili napraviti prevelike grudi, onda se može pokazati da to ipak nije moguće na osnovu konstitucije, izgleda, veličine sadašnjih dojki. Dakle, uvijek treba imati neka realna očekivanja. Ovakav način konzultacija mijenja sve. Budući da su fotografije u 3D, slike se mogu rotirati i promatrati iz bilo kojeg stajališta. Mogu se napraviti izmjene na različitim točkama, što omogućuje da odmah vidimo željeni rezultat. To pacijentima uvelike pomaže u njihovoj odluci za određeni estetski zahvat. Najbolji dio Vectre 3D je da je zadovoljstvo pacijenata cjelokupnom uslugom veće.